To je jedan proces učenja i uvijek imati na umu, negdje pri svijesti, ne podsvijesti, pri svijesti, da banalnost zla, ne ona nacistička, jer to je elaborirano zlo, razvijeno, industrijsko zlo, nego banalnost zla koja vreba u običnom čovjeku, činovniku, željezničkom činovniku, zemljoradniku, već sutra može naprosto eksplodirati. Posebno danas, u uvjetima svjetskog sukoba, koji možda još nije takav da ga se može doslovno takvim nazvati, ali ovo što živimo već godinu dana je svjetski rat. Rukavice nisu skinute u potpunosti, ali svi elementi za reakciju su tu. Moramo paziti da nas ne opeče, da gradimo i čuvamo zajednicu koju smo formirali, koja je uključiva, u kojoj pripadnici manjina imaju svoje mjesto, imaju svoje samopoštovanje, imaju svoj novac na kraju krajeva, koji su zaradili ili ako ga nema dovoljno da im država pomogne i da možemo reći zaista da je Hrvatska domovina Roma i svih ostalih ljudi koji ne žive i da na nju možemo biti ponosni i da svako njeguje svoj jezik i da ja citiram Petra Preradovića, kao vječno more sinje u kretu si gipkom lakom podaje se tako svakom i mreška se i propinje, zuji zvoni, zveći, šumi gumni trtnih uči, to je jezik roda moga, tvoga i moga života.